Dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo govoriti o 5 najlakših OLL slučajeva. Evo odmah da uradim ovaj prvi koji je po meni najlakši OLL case. Znači imamo ovo T i evo vidite kako su ove dva kornera i ova dva edža kako su orijentisani. Znači kada imamo ovaj slučaj radimo sljedeći algoritam F, R, U, R', U', F'. To je po meni najlakši OLL case. Sada idemo na sljedeći. Sljedeći OLL slučaj kada imamo ovo kao slovo P, sa lijeve strane imamo ovaj blok od tri žute, znači, i ovdje gore imamo samo ovu jednu žutu. U ovom slučaju radimo sljedeći algoritam, malo f, r, u, r', u', f'. Također jedan jako lagan OLL slučaj. Treći slučaj, također veoma lagan. Imamo dva bloka, ovako po dvije žute na ovoj strani i na ovoj i dva koja gledaju prema lijevo. U ovom slučaju radimo sljedeći algoritam, znači malo f, r, u, r', u', r, u, r', u', znači dva puta i na kraju malo f' i tako smo riješili ovaj OLL case. Četvrti OLL slučaj, kada imamo ovo T, ali imamo i dva bloka po dvije žute na ovoj strani i na ovoj, kocu ćemo držati na ovaj način i radimo sljedeći algoritam R, U, R', U', R', F, R, F' i uradili smo i ovaj OLL case. I posljednji OLL case koji ćemo pokazati jeste kada imamo ovo L, s ove strane imamo dvije žute, s ove blok od dvije i s ove jednu. Kocku držimo ovako, znači da L bude u gornjem lijevom uglu i radimo sljedeći algoritam F, R, U, R', U', R, U, R', U' i na kraju F' i uradili smo ovaj OLL case. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se video svidio, ostavite like i subscribeujte se na kanal za još mnogo zanimljivih videa koje ćemo postaviti u narednom periodu. Do sljedećeg puta, ćao!